Učini nešto što si sebi dužan. Prihvati sebe. Učini nešto dobro za sebe. Učini nešto što si sebi dužan. Prihvati sebe. Može ti se sve što jesi činiti oskudnim i neuglednim. Nevrijednim pozornosti. Ali u tebi su neizmjena mora. Preobilne dragocjenosti. Kako ćeš dospjeti na suprotnu obalu? Ne odlučiš li se na plovidbu? Ne zavoliš li more u njegovim pličinama i dubinama? U njegovu valovlju i utihama. Kako ćeš dospjeti do sebe? Toliko toga u tebi čeka na tebe. Tako je malo potrebno da se razgori oganj. Od kojega je istkana tvoja duša. Da ne budeš li imao povjerenja u snagu svjetiljke svoga bića, ona bi od boli mogla utrnuti. Učini nešto pravedno prema Bogu. Prihvati sebe. Vjeruj, kada te Bog poželio. Kada te je zamišljao. Bio je prepun lijepih misli o tebi. Prepun povjerenja u tebe. Oblikovao te svojom ljubavlju. Učinio tek malo manjim od sebe. Podario ti je tolike darove. I povjerio ti da se brineš o njima. Da obilan plod donesu. Bog te jednako treba i kad si hitar. I kada si spor. I kada si neodlučan. I kada si se do kraja opredijelio. Bog te ljubi. I nije moguće da u tebi ima išta što ne bi bila njegova ljubav. Imaj povjerenja u Boga. Imaj povjerenja u njegov naum s tobom. Nemoj mu se uskrotiti. Nemoj prezreti najdragocjeni dar koji ti je povjerio. Život, sama sebe. Učini nešto lijepo za one koje voliš. Prihvati sebe. Podari onima koji svojom ljubavlju prihvaćaš. Da mogu prepoznati tvoju sreću što postojiš. Sreću što se možeš darovati. Obdari ih svojim zanosom. Svojim povjerenjem da je život dobar. I da uvijek možeš biti bolji. I kao što od onih koje voliš ne tražiš savršenstvo. Nemoj ga tražiti ni od sebe. Neka ti život prođe u predanost nastojanju. Da sve što je plemenito u tebi među vama raste. A nesavršenost svoju, nesavršenost vašu. Nosi strpljivo i srdačno. Život je dobar. I nije vrijedno umarati se oko onoga što te okrada. Što vas okrada? Uvijek nastoje dodati života. Dodati sreće. Vjeruj pod povjerljivom rukom i smrti niče život. Kako onda neće iz topla srce? Učini nešto važno za svijet, za povijest ljudsku. Prihvati sebe. Ti si jedinstven. Premda ti se može učiniti da sve prolazi mimo tebe. Da svoj život živiš negdje izvan značajnih tokova. Sigurno je, bez tebe nema ljudske povijesti. Bez tebe nema ljudske budućnosti.